Oko struka stavite istinu. Dakle, čvrsto stojite, kao pojas oko struka stavite istinu. Efežanima 6.14. Krist je zadržao potpunu, čvrstu vlast nad samim sobom u svojem nevjerojatnom suosjećanju za druge. Činio je dobro s mirom i strpljivom dosljednošću kao ni jedno ljudsko biće. Farizeji i Saduceji uvijek su vrijebali na njega. Mnogi od njih, dok su slušali njegove riječi i promatrali njegovu smirenost, čak i dok je bio izložen napadima razjarenih i nepristojnih ljudi, povjerovali su u njega. Krist se stalno morao susretati s potajnim, varavim suprotstavljanjem upravo onih ljudi koji su ga trebali radosno primiti i priznati ga. No uvijek je bio miran, dok su njegovi protivnici zbog svoje nemoći da ga nadvladaju gorjeli od uvredljiva uzbuđenja. Njihove uvrede i zločudnost pokazali su kakva su duha. Sav prijezir i gorčina s kojima se Krist susretao iz dana u dan nisu mogli dovesti do toga da izgubi vlast nad sobom. Kada su ga psovali, nije uzvraćao psovkama. Nije ga obuzela strast da psuje one koji su koristili svaku priliku da to učine njemu. Nikada nije prešao granice pristojnosti. Tko je on bio? Veličanstvo neba, kralj slave. Oluja koju su podigli njegovi protivnici bjesnjela je oko njega, ali on nije obraćao pozornost na to. Mogao si je priuštiti da bude miran jer je bio živo utjelovljenje istine. Oni koji danas nose vijest istine svijetu trebaju proučavati Kristov život i provoditi u život njegove pouke. Nemojte nikada zaboraviti da ste djeca nebeskog kralja, sinovi i kćeri gospoda nad vojskama. Imajte mirno utočište u Bogu, čak i kada se suočavate s onima koji pokreće sila odozdo na zagovaranje laži. Budite uvjereni da ni najbolja oružja koje posjeduju nisu u stanju uništiti istinu, koliko se god oni trudili ocrniti ju pogrešnim tumačenjem. Ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Rimljanima 8.31. Krist nije izgovarao riječi kojima bi otkrivao svoju važnost ili pokazao svoju nadmoć. Njegove riječi i djela pokazale su da je bio obuzet spoznajom o svojoj misiji i karakteru.